Dobročudan, spontan, umjeren i samozatajan. Ovo su riječi koje najčešće čujete kada vam netko govori o dojučerašnjem dubrovačkom biskupu, monsignoru Mati Uziniću, riječkom nadbiskupu koadjutoru i apostolskom upravitelju Dubrovačke biskupije. Grad je zavolio lako, a grad njega još lakše. I upravo je zato odlazak bio teži. Srca Dubrovčana osvojio je brigom, razumijevanjem, neposrednošću u slučajnim svakodnevnim susretima. Povratkom u biskupsku palaču u gradu poručio je kako mirima treba život i kako se u grad treba vratiti. Svatko od nas njegov je službeni odlazak na svoj način doživio i teško bi bilo sva promišljanja objediniti, jer mnogi bi voljeli prozboriti bar jednu riječ. Pa smo zabilježili tek neke misli, vjerujući kako su u stvari odraz svih naših. Biti od ljudi i za ljude geslo je monsignora Mate Uzinića, a Dubrovačka biskupija, baš kao što i sam ističe, na neki način ostaje zauvijek njegova. Moje ime je fra Veselko Grubišić, gvardijan male braće. I svima koji ovi budu gledali, naš franjevački pozdrav, mir vam i dobro. Ja sad ovdje 8 godina, on je 10. Moje ipak svećenik i redovnik i malo promatramo i svoga biskupa i biskup promatra također i nas. I kroz ovo cijelo vrijeme ima jednu zbilja jednu dobru impresiju o njemu. Najviše će lijep vjerojatno zanimati vaš njegov rad. Ne samo da je to moje, nego je to rad bio i naše biskupske konferencije kad je postao biskup. Odmah su ga angažirali kao mlađega biskupa u razne službe u crkvi u Hrvata. Tako da je kao prvu veću funkciju bio predsjednik vijeća za osobe posvećenoga života. To su tamo spadaju redovnici, redovnice i svi ovi koji su u službi crkve i ti molitvenih grupa. I on je to vodio 2 godine veoma dobro i ostao jasno i dalje, ali onda došle su i druge službe. Ali za nas kao redovnike koji promatramo, on je tu ostao jedan jako velik i dobar pečat. Brinio se o svakome, dolazio često u samostane svih mogućih i časnih sestara i nas drugih redovnika. S nama dijelio službu Božiju, zanimao se kako bolestan, zdrav, radovao se s radosnima, nazovimo tako, po evanđelju, po svetom Pavlu, plakao s zaplakanima. Tu je vidio da je čovjek ušao unutra. Nedavno sam pročitao, nije to znao, ali to je karakteristika njegova. Uzeo je za moto za svoga biskupovog ređanja bilo od ljudi za ljude. I kad promatramo, uistinu je on tu i bio. I kroz toga se može procijeniti, procjenjiva sada puno lakše i meni kad sam otkrio to i vidi tu njegovu angažiranost za čovjeka. On je sebe dao ovdje u biskupiji uistinu kao čovjek. Za čovjeka, za službu koju je, mu je crkva udijelila po službi biskupska. Onda možemo vidjeti odmah što je učinio tolike stvari, dobre pokret ovdje u samo ovoj Dubrovačkoj biskupiji. Kao za mene impresioniralo me taj Caritas, mi smo redovnici, pogotovo Franjevci, red prosjaka, siromaha. Pa kad je on toliko zauzet bio upravo tu, ta vidio da ima i u Dubrovnik koji slavi se kao najbogatiji, ono, gdje je govo gasto ima i sirotinje puno.
siromaha ove ili one vrsti, ne mora biti samo biti u polnovčaniku siromah, može biti i na druge načine. On je se uistinu bio dao tu i taj Caritas Dubrovački uistinu veoma, veoma radi. Tu rade puno i civili, jasno, koji su zaduženi za razne službe u tom Caritasu. Zatim, jedno drugo što je palo odmah u oči ovdje, osjetio je potrebu starijega svećenici koji već idu u mirovinu, da ih se ne izloži, da budu sami u svojim sobama, naprave dom za svećenike, da oni ipak žive skupa i sasvim oni tamo kao i redovnici što žive u zajednici. I to je spas, uistinu jedan gesta koju ne mogu mu zaboraviti svećenici. Zatim, zadnja služba koju je obavljao, koju se također nekako povezano je s ovim, biskupska konferencija ga je zadužila za mlade koji su ovako izgubljeni i koji su ono bez smisla za život i za starije osobe koje su negdje na periferiji, da se i on je stvarno se tu zauzima. Jedna je veći od njegovih plodova je svakako, dvije su najveći što je po mome sudu, ostaće ovdje, to je njegova briga za svećenike. Kad je došao, ovdje nije bilo podmlatka. Nije bila nekakva nada za sud. Već ima sada 5 mladih već svećenika, plus 7-8, ne znam koliko još, koji se spremaju za svećenike. To je plod u kratkom vremenu u ovoj biskupiji i ona ima neku svoju budućnost u domastom kleru, ne treba dovoljno sa strane. Jedno drugo, još impresivnije je bio kako on kao mlad se otvorio prema mladima. To je jedan fenomen koji naši biskupi, ja se s njima razgovara, uzimaju za primjer kako je se on približio mladima, zavoli ga i on je otvorio od prvi dan, dao i telefone da mogu kad god zvati i tu je bio veoma uspješan do dana današnjeg, zato ga su oni vole i voli i njih. To su jedne karakteristike jednog čovjeka koje je meni malo žao da nas je odlazi, ali svi smo mi pod posluhom, to je najveća krepost koju možemo imati. Poslušan, tamo ga crkva zove na novu dužnost. Vjerujem da će nastaviti također i u Rijeci, što mu iskreno i želim. Malo više. Ima to puno još drugih stvari, ali ja mislim da su ovo one glavne crte koje bi ga, plus njegova pobožnost. Pogotovo njegova pobožnost prema Blaženoj Djevici Mariji, prema Euharistiji, koju neprestano naglašava. Pa sam tu neki dan na oproštajnom, utorak prošli, ispomenio, odlazite od Gospe od Porata, ali dolazite Gospi Trsatskoj u Rijeci, pa se nekako pod Gospinu okrenje, neka mu bude. U biskupiju sam došla 2005. godine i tada sam tu u biskupiji. Onda, evo, došao je don Mate Uzinić. On je tu 10 godina bio. Ja sam 10 godina tu zajedno smo bili. I bilo nam je jako lijepo. Žao nam je što je morao otići, ali eto, takve su okolnosti da je morao otići. I šta da o njemu kažem? Nemam riječi. Bio je stvarno, kako bi čovjek rekao, na svome mjestu, pravi biskup, pravi svećenik, pravi, da tako kažem, i čovjek, imao je osjećaj za sve. Prvo za svoje svećenike, pa za nas redovnice i za cijeli puk Dubrovački. Puno se brinuo za ljude koji su u potrebama. Onda dosta je i putovao, mislim, radi dužnosti. Onda i bio je stvarno ono, čovjek mudar, razuman, vrijedan. Ništa mu nije bilo teško raditi, ništa mu nije teško bilo da nekome pomogne ili da negdje ide ili da vas preveze. Uvijek nas je pitao jel nas treba negdje voziti i tako. Mi smo rekli da hvala lijepa, da imali smo autobus i tako.
Često vi ste rekli da ste kuharica. Ja sam kuharica. Ima li nešto što je naš biskup jako volio, što mu je bilo u gustu? Čemu se radovao? Pa, znate što, on je sve jeo. Ja sam njega pitala kad je došao oče biskup, jel vam koja hrana možda smeta ili možda nešto nije, ne možete i tako. Ne, ja kažem, sve jedem. A volio je da vam pravo kažem ovaj raštiku. Dalmatinski kupus, to je stvarno volio. A inače je sve jeo. Nije nikad birao, niti ikad zamjerio ili je rekao nisi dobro napravila ili nije, uvijek je bio zadovoljan. I uvijek je zahvalio na skuhanom i tako je, eto, su dani prolazili. Vrijeme će najbolje pokazati što je zapravo sve biskup Uzinić učinio za Dubrovačku biskupiju, posebice za vjernike kojima je u prvom redu bio poslan, a koji su evo to nekako i prepoznali. On je bio puno među vjernicima, često se susretao s njima i oni su ga nekako prihvatili kao našeg dragog biskupa. To je osobito do izražaja došlo u ovom vremenu zaključavanja, kada su bile mise iz katedrale i molitve prenošene online, svima nam je nekako bilo teško i onda smo se još jače povezivali i međusobno i s biskupom. Što se tiče samih vjernika, poruke koje je biskup njima upućivao evo tijekom ovih desetak godina su zapravo uvijek bile evanđeoske poruke. Uvijek je naglašavao tu ljubav Božju prema svim ljudima, a onda istoga da se svi mi međusobno zapravo hoćeš nećeš moramo voljeti. Znao je starijim vjernicima i odraslim poručivati kako tradicionalna vjera nije dovoljna u ovom našem vremenu, kako se ne može tako vjera živjeti, a još manje prenijeti novim generacijama, dok je mladima, kad bi išao na krizme po cijeloj biskupiji, obično poručivao da nastoje otkriti svoje poslanje i da onda sa svim svojim sposobnostima to što bolje i što kvalitetnije žive kako i u crkvi, tako i u društvu. Bili su zanimljivi i njegovi susreti s djecom. Znao je onu svoju kapu solideo skinuti pa staviti djetetu na glavu ili onaj križ. Ili znalo se dogoditi djetetu da se pertla odveže. On bi u cijeloj onoj monturi biskupskoj spustio se, zavezao i idemo dalje. Tako evo, to su neki detalji iz njegovog odnosa s ljudima koji su nama upravo putem medija, putem fotografija, snimke i tako dalje bili dostupni, što smo mogli vidjeti. A što se tiče samih medija, da, i novinari su ga zavoljeli. Cijela ta priča s medijima zapravo je počela na jedan način da je on osnovao ured za medije Dubrovačke biskupije i na taj način je zapravo podigao i razinu komuniciranja biskupije s medijima, a s vremenom su se uspostavili i neki standardi. Biskup je sam uvidio potrebu brzog reagiranja, brzog odgovaranja, jer tema dana u medijima je taj dan, za tri dana to ništa ne znači ako se odgovori. A u crkvi je u to vrijeme bilo malo usporeno, recimo to tako, odgovaranje. Tako da je on, evo, to na neki način pokrenuo, ustalio i to je bio jedan od razloga zašto su ga mediji voljeli. Često, i još ga vole, često bi mi novinari, evo, znali reći, mogu to podijeliti, znate, mi vašeg biskupa tako volimo jer on tako jasno, lijepo, razgovjetno, s argumentima nam sve reče što treba. Evo, iz toga je izišla ta jedna međusobna povezanost medija i biskupa. I možda što se tiče nas ovdje u biskupiji, mi smo imali jednu privilegiju zapravo živjeti crkvu 21. stoljeća s biskupom Uzinićem, jednu modernu crkvu, jednu crkvu koja korespondira s Vatikanom, jednu crkvu u kojoj je zaposleno, zahvaljujući biskupu Uziniću, dosta laika, gdje se naglasak stavio na laike. Ako hoćete i žena, pitanje žena u crkvi je aktualno pitanje. Kod nas u biskupi, mislim, imamo 5 ili 6 žena koje su na, kao voditelji raznih ureda, vijeća i slično, i ima i žena koje su zaposlene. Također je poticao i angažman svih laika, dakle ne samo žena, ali i žena u župama.
i u raznim drugim tijelima u crkvi. Tako evo, cijela jedna ta, možemo tako reći, crkva pape Franje na neki način se prelijevala i u Dubrovačku biskupiju, i to je nešto što je prekrasno kad korespondirate, kad odgovarate sa onim trendovima, recimo to tako, koji postoje u crkvi. Još jedna stvar je možda zanimljiva, dakle prije dvije godine uz veliki četvrtak u obredu pranja nogu učenicima, evo prvi put se dogodilo to da je biskup oprao noge ne samo muškarcima, nego jednoj cijeloj obitelji u kojoj su bile naravno i žene. I evo tim je nekako poslao poruku da crkva treba biti obitelj, a i obitelj treba prepoznati u sebi crkvu. To su te njegove sjajne poruke koje je uvijek imao, koje je upućivao, a možda je najsjajnije bilo ovo zadnje, kada je iz samostana Male Braće predstavio encikliku pape Franje, Fratelli Tutti, onaj isti dan kad je bila predstavljena u Vatikanu. Evo, to su možda samo neki detalji, natuknice koje možemo reći o biskupu Uziniću, ima toga puno. Prepoznajemo ga zapravo kao dar Dubrovniku i cijeloj Dubrovačkoj biskupi u ovom proteklom periodu. I želimo i riječkoj nadbiskupi da ga prepozna, i želimo i njemu da evo sad sa pozicija riječkog nadbiskupa te njegove riječi dopru još jače za crkvu i društvo u cijeloj Hrvatskoj. Oca biskupa sam doživio kao jednog izrazito skromnog i tihog čovjeka koji nije sebi puno predavao važnost prema puku, volio je, ajmo reći, običan narod i tako. Posebne dvije stvari koje su me dojmile i koje me vežu za oca biskupa su apsolutno kad sam postao festanjul, odnosno kad je otac biskup dao dekret. A ima jedna stvar tu koja me s time povezuje, ili ima neka simbolika. Kad je otac biskup obilazio sve župe na početku svoga mandata, bio je u župi Zaton Doli. I u kapelici u Dolima je držao misu i poslije toga je došao u posjetu mojim pokojnim roditeljima, koji nažalost nisu živi, otac umro prije, pa mati ove godine. I u tom momentu je pitao biskup koliko imate djece, amo tamo, i mati i otac su rekli imamo dva sina koji navegavaju. I sad, da li je to slučajnost, da li je to Božja providnost, nakon dugo godina sam postao festanjuo iz redova kapetana, odnosno pomoraca. I to mi nekako daje nekakvu poveznicu tad. A drugo, hvala mu za sve što je dobro učinio za ovaj grad i za ovu biskupiju. Što sam rekao, tih, nenametljiv čovjek, na jedan način poseban biskup. Doduše, mlađi jes, ali svojim ponašanjem, susretom bilo gdje po gradu ili gdje, nekako neformalno, baš divota. I što reći, hvala mu za ovih 10 godina što je bio u našoj biskupiji, u našem gradu, neka ga dragi Bog čuva, neka Sveti Vlaho ga njegov zagovor čuva na novom dužnosti. Evo danas baš preuzima dužnost, uvodi se u dužnost i ništa, oče biskupe, dođite nam kad, dođite nam na feste, kad ko možete. Moje viđanje oca biskupa, bio čovjek željan biti s narodom, biti među mladima, među narodom. Redovito je bilazio župe, barem što se tiče moje župe Gruda, jer i blagoslovio tu nekoliko kapelica koje su obnovljene nedavno. Prošlu godinu je blagoslovio i jednu crkvu novo izgrađenu, tako da su to detalji koje narod veže za našega
do sadašnjeg biskupa. Ali eto, žao nam je što je pošao, što je, je mlad je i tu je obećao da, se, da će se vratiti u svoju palaču u Starom gradu. To je narodu jako puno značilo i sve skupa, ali nažalost je po svojoj službi mora otići. Ali neka simbolika odlaska na, na bezgrešno začeće kad je bila jako, jako loše vrijeme, nevrijeme, tako reći neki tužni dan, s obzirom i usporedbi sa današnjim danom, kad mislim da je danas uveden u novu službu u biskupiji. I eto, simbolika tog vremena, prošli tjedan i ovog sad, je, govori neku svoju lijepu stvar. Jel? Drugo, kako bih rekao, narodu je puno vrijedilo ovog doba karantene, kad je u trećem mjesecu do petog mjeseca, kad se nije moglo, narod je redovito slušao njegove, njegove molitve večernje, koje su to puno narodu značilo, jer se stalno se nekakva priča bile, da li si slušalo, jesi li čulo, jesi, ja moram večeras slušati biskupa i take stvari. Narodu je to jako, jako puno vrijedilo u vremenu karantene i krize. I sad, eto, neka ga dragi sveti vid u novoj biskupiji čuva i brine o njemu po zagovoru svetog vida, i mi ćemo moliti našega parca da nam opet jednom prigodom dođe, ako ne za ovu festu, a da onda za neku sljedeću i tako. Pa evo, ja sam ga doživio kao jednostavnu osobu, skromnu, neopterećenu materijalnim dobrima. Osobu koja je, s kojom je vazda bilo ugodno razgovarati, koji je uvijek bio prisutan, a neprimjetan. U jednom riječu, uzorit je bio. Za nas je sigurno veliki gubitak, jer on je, on se uživio u ovaj grad. On je čovjek koji je bio prisutan na ulici. On je šeto, pričao s ljudima. Uvijek je imao jednu lijepu riječ za svakoga. Sve probleme rješavao lagano, bez opterećenja. I nikad nije tražio krivca u drugom. Ja mu želim svako dobro u daljem radu. I da ta njegova misija u Rijeci bude također ko što i ođe. Ne sumnjam da će biti. Zaželio bi mu svaku sreću i ono što se reče, da Boži blagoslov, i da uz zagovor Svetog Vlaha i Gospe Trsatske. Pa Mate Uzinić, definitivno biskup iz naroda i biskup s narodom. Ja bih to tako na prvu rekao, a zašto? Jer mi ko trombunjeri, evo, ja mogu govoriti i osobno, moj je stav, nisam se savjetovao sa kolegama iz izvršnog odbora, ali mislim da svi oni dijele moje, volimo tradiciju i zato jesmo u toj našoj udruzi, i pogotovo osnovna svrha nam je očuvati tradiciju slavljenja feste Svetog Vlaha. I uvijek nam je određeno pitanje kako će novi biskup prihvatiti sve te naše običaje, navike i možda neke naše želje koje mi imamo, ali koje su, ja bih rekao, želje domaćeg čovjeka i ustanovljene na nekim navikama. I Mate Uzinić je tu pokazao izuzetnu veličinu i mudrost, da je uvijek znao poslušat sve što mu govore domaći ljudi, ali isto tako je znao upraviti one sve stvari koje su definitivno učinile da festa prođe bolje ili da se nešto bolje organizira. To je ono što mogu reći s aspekta same feste. A generalno, biskup Uzinić je u puno elemenata učinio
rekao bih, značajni iskorak. Od možda najmanje značajnog u duhovnom smislu, a to je da je biskupiju uspio kvalitetno ustrojiti na način da se sukobio i sa, ne sukobio, nego otvoreno nosio sa izazovima koje upravljanje biskupijom nosi, a isto tako je duhovnost unutar same svoje biskupije, slobodno mogu reći, digao na jednu višu razinu, da bude bliže ljudima i da tu crkvu ipak približi ljudima i da u svakom trenutku bude, pa čak i u ovoj koroni, kada se komunikacija otežala i kada je otežan pristup crkvi, istog trenutka je organiziran prijenos iz crkava i misa i svaki dan. Tako da na nijedan način vjernik nije bio zakinut zbog bilo kojih elemenata čuvanja epidemioloških mjera ili bilo kojih drugih razloga. Mislim da je bio uvijek svojim odlukama na vrijeme i tu stvarno treba procijeniti da je imao tu širinu pogleda na cjelokupnu situaciju. Osim toga, ja bih rekao još vrlo važnu stvar, a to je da evo nepunih 30 godina nakon stradanja ovoga našega kraja je i pružio ruku zahumskom episkopu i to je neka ruka pomirenja, odnosno ruka, ja bih rekao, zajedništva kršćana, što je vrlo bitno za nastavak suživota na ovom kraju, u ovom kraju gdje ipak moramo nastaviti živjeti. Jednostavno, ne smijemo zaboraviti, ali moramo stvoriti temelje za kvalitetan život dalje. Što reći? Biskup Uzinić, jednostavno, kad ga vidim u rekreativnoj odjeći, meni zvuče osmijeh na lice i tako mi je drago da biskup živi jedan zdrav i život svakoga čovjeka, a u isto vrijeme da je velik kao čovjek i da vrlo odgovorno i kvalitetno je obnašao funkciju biskupa. I vjerujem da će kao nadbiskup isto tako dati svoj doprinos i u svojoj novoj nadbiskupi. Pa riječ je o jednom uistinu posebnom čovjeku, a osim što je poseban, ujedno je tako običan i normalan. A zapravo je možda poseban po tome što je običan, što je normalan i uobičajen i to ono što ga nekako možda čini drugačijim od možda biskupa kako smo mi to navikli. Meni se čini da on prije svega sebe doživljava kao svećenika, koji je jednostavno svećenik, a tek onda biskup i neke druge službe, dakle svećenik koji je neko dulje vrijeme vršio neke službe kao svećenik u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji, onda kao svećenik je pozvan da u Dubrovniku vrši opet svoje svećeničko poslanje u službi dubrovačkog biskupa, ali opet svećenik, sad je otišao u Rijeku. Ja mislim da on prije svega sebe doživljava nekako obično i normalno kao svećenika i tu svoju biskupsku službu vrši na takav način i vjerojatno zato i jest takav kakav je. Ono što je neki moj dojam, što se tiče neke percepcije javnosti, meni se čini da ga se percipira kao nekog progresivnog lijevog biskupa, a moj dojam je da on to nije. Moj dojam je da je on jedan normalan, običan biskup, biskup i čovjek i svećenik, apsolutno vjeran nauku katoličke crkve, ali u toj svojoj vjernosti nauku crkve on vidi suvremenog čovjeka, vidi njegove poteškoće, njegove probleme, njegova hrvanja i borbe u svakodnevnom životu i u vjernosti nauku katoličke crkve on tom čovjeku pristupa s onom evanđeoskom Isusovom toplinom, blizinom, ljubavlju, jednostavno onim što on jest, jedan topao i drag, pristupačan čovjek. Evo, to je ono što se meni čini da biskup Mate jest i to je ono što nama zapravo danas i treba. Nama ne treba neka posebna spektakularna crkva, nama treba obična, normalna crkva i nama trebaju obični, normalni biskupi, a naš biskup Mate to zasigurno jest. Dakle, one godine kad sam se ja s mojom mnogobrojnom obitelji, danas još mnogobrojnijom, vratio živjeti iz Zadra u Dubrovnik, tadašnji dubrovački biskup Želimir se preselio u Zadar. I mi smo s nestrpljenjem očekivali tko će to biti novi dubrovački biskup s kojim smo mi počeli jednu, kao obitelj sad govorim, jednu novu etapu života. I vrlo brzo se ustanovilo da je to Don Mate Uzinić i mi nismo nikad čuli za njega niti znali o kome se radi,
Ali evo, malo pomalo na našem životnom putu Bog je otkrivao jednog biskupa koji je bio stvarno jedan biskup blizak čovjeku, blizak našoj obitelji, mogu tako slobodno reći. Nismo mi bili neki prijatelji, ali smo bili ovce njegovoga stada i mi smo ga doživljavali očinski kao jednostavnog, strpljivog, blagog i mudrog oca. Eto, ja mogu reći da tako doživljavam biskupa Matu Uzinića, koji je imao, ako mogu slobodno to reći, tako jedan poseban odnos prema našoj obitelji, zbog toga jer smo najmnogobrojnija obitelj u biskupiji, tako da nam je i krstio nekoliko naše djece, što je bila posebna čast, uvijek nas je ohrabrivao u našem obiteljskom životu, u otvorenosti prema životu, uvijek je s nama dijelio i naše brige i probleme i radosti. Također sjećam se da smo ga prvi put upoznali u trošnoj župnoj kući koja je danas, hvala Bogu, obnovljena na Lopudu, na blagdan Velike Gospe. Onako, moja žena mu je skuhala prvu kavu, tadašnji župnik je to naredio, njoj se tresle ruke biskupu kavu skuhat, ali vidjela je da je to jedan jednostavan i drag čovjek na prvu ruku i takav nam je ostao do kraja. Imali smo nekoliko tih namjernih susreta i nekoliko slučajnih susreta i svi su nam ostali u dubokoj uspomeni. Jedan put smo išli na izlet na Mljet i slučajno smo naišli u crkvu Svete Marije na Otočiću na misu i tamo je držao misu biskup Mate i na kraju nas je pozvao i pozdravio, ono, pokazao na jednu posebnu pažnju i svaki put kad nas je susretao na ulicama grada, tako isto. Jedno od dragih sjećanja je kada smo kao obitelj predstavljali svetu obitelj na živim jaslicama. To je bilo, one čini mi se, čak prve ili druge godine njegovog biskupovanja u gradu. Kad nas je ohrabrio, čekali smo 10. dijete i imali smo jedno posebno zadovoljstvo tada predstavljati svetu obitelj. A zadnjih godina također, jer smo sudjelovali i u pisanju i izvođenju ovih živih jaslica u gradu gotovo svih ovih zadnjih godina, uvijek je biskup bio tu koji je zahvalio, hrabrio, potaknuo, usmjerio. Tako, stvarno ga vidimo i uvijek će nam takav ostati u srcu kao brat i otac. To jest biskup koji je jednostavan, koji nije nikad nas, niti koga koliko znam, gledao s visine, nego je živio jednostavno sa svojim pukom, za svoj puk. Posebno su nam dragi bili susreti dok bi se on šetao i išao bi pješke često u grad, još kad je u Gospinom polju živio, ili navečer prošetati do Svetog Jakova. Mi bi tamo imali službe sa našom zajednicom. Želim reći da je stvarno imao jedno očinsko srce prema zajednici neokatekumenskog puta, čiji smo moja obitelj ja također dio. Tako da vidimo ga stvarno kao oca crkve, mjesne crkve, i vjerujemo da je Rijeka profitirala. Ja sam ovdje u službi oca biskupa ili ove biskupije bila u svim kućanskim poslovima što je trebalo. Bilo za njih osobno, bilo u kući, bilo oko gostiju, bilo primiti, bilo podvoriti i tako. Koji puta i malo im vremena oduzeti kad oni nisu imali vremena, pa su postavili mene i rekli: zabavljajte ih malo dok mi dođemo. Časna, kakva su vaša sjećanja na našeg biskupa Matu Uzinića? Dobro, ja sam ovdje došla 2011. Tri mjeseca poslije ređenja oca biskupa. Došla sam poslije službe 40 godina sa starim i bolesnim osobama. I sad taj pomisao iz ove službe doći ovdje, priznajem iskreno ljudski, bilo mi je vrlo teško. Ali prihvatila sam radi poslušnosti, redovnica sam, kao što je otac biskup prihvatio svoj poziv kad je bio poslat ovdje da prihvati kao pastir ovu biskupiju. Došla sam sa jednim velikim upitnikom. I taj se moj upitnik očitovao i pri samom pozdravu oca biskupa kad sam došla u kuću. Kad sam ga ja pozdravila i predstavila se, kako sam ja izgledala, ja to ne znam. Samo ostale su mi riječi i dan danas oca biskupa kad mi je rekao: joj sestro, opustite se, opustite se. Taj prvi susret s njime, to mi je ostao toliko duboko
Znači, ipak da ima ljudsko srce u sebi, da prepoznaje, da osjeća da mi je, i to me ohrabrilo. I rekla sam, evo me, opustit ću se. Sama u sebi mislila sam, opustit ću se onda. I dan po dan bilo je vrlo lijepo. Osjetila sam ocu biskupu jednu osobu puno topline, razumijevanja, jednostavno prihvaćanja osoba i ljudi onakve kakve jesu. Osjetila sam njegovu ljubav i njegovu revnost za ovu crkvu i za ovo stado koje mu je bilo povjereno, jer po svaku svoju minutu uvijek je, koliko smo bar mi mogli zamijetiti, uvijek je utrošio radeći, razmišljajući i moleći. Bio je čovjek molitve. Pogotovo njegove riječi i celebriranje svete mise, to je bilo toliko nešto živo, nešto opipljivo. I to je, iako nije svaki dan bilo, ali je meni se jako usjekla u mom sjećanju. Opet ponavljam, bio je čovjek koji je volio ljude, koji je volio osobe onakve kakve jesu. Ljude koji je osjećao za crkvu, pogotovo za jedinstvo crkve, koje je meni došlo malo do moga uma i do moga srca kad sam osjetila s kojim poštovanjem on susreće, na primjer, pravoslavne vjerske predstavnike ovdje u Dubrovniku. To je mene, jer dolazim iz jednog područja gdje je bilo i pravoslavlja i muslimana, i to me se vrlo dojmilo i to mi je ostalo u jednom mojom unutarnjoj dubini. Kao svećenik ljubio je svoje svećeništvo svom dušom, koje mu se davao svom dušom, a onda iza toga i ovaj, recimo, teret ili služba kojemu je Sveta crkva povjerila ovo stado, vršio je zbilja sa svom dušom i svim srcem i svim svojim bićem, voleći svoje svećenike, poštujući ih i štiteći ih. Nije nikada o riječi na njih reći. Uvijek je našao riječ ohrabrenja, a tako i za druge ljude. Siromasi su mu bili i potrebiti ljudi u njegovom pastirskom osjećaju zbilja. Kad se sjećam njegovih slika koje je toliko s ljubavlju čuvao od djece iz dječjih vrtića ili, na primjer, iz ustanova posebnih potreba djece. To je toliko sa takvim poštovanjem to čuvao u svojoj sobi. Neka mu je sva hvala i slava od Boga i neka ga samo Duh Sveti vodi i prati. Neka mu je hvala na svemu. Znači, kada govorimo o nekom mom iskustvu sa našim biskupom Matom, onda je to definitivno osoba koja je uvijek bila spremna i otvorenog srca poslušati bilo koga od nas, mladih suradnika i volontera. On je bio tu uz nas u, vamo reći, u nekim nedoumicama, problemima, ali i na opuštenim i neformalnim druženjima. Bio je poticaj i uvijek spreman pomoći, tako da u tome je stvarno sjaja. Prvu stvar koju je napravio monsignor Mate Uzinić bilo je da je proglasio godinu Caritasa u Dubrovačkoj biskupiji i to zapravo je i reklo što njemu Caritas znači. Cijelo djelovanje u Dubrovačkoj biskupiji usmjereno je bilo uistinu od ljudi za ljude, a upravo Caritas jest to djelovanje, naše vjerničko djelovanje i gdje pokazujemo zapravo koliko smo vjernici. Što se tiče suradnje sa biskupom, ona je bila uistinu laka. Uvijek si mu mogao doći, mogu si mu reći i svoje prijedloge i ono što ti se ne sviđa. Evo, u komunikaciji vrlo, vrlo jednostavan i, kažem, lako je bilo iznijeti sve što ti je na srcu.
Ja osobno mogu samo reći da imala sam znači tu priliku i čast biti i djelatnica Ureda za medije Dubrovačke biskupije, pa kad sam prvi put išla uživo u emisiji koju sam vodila, on mi je bio prvi gost. Evo, mislim da i ta činjenica govori koliko si mogao biti slobodan u suradnji s njime. Pa evo, zaista je bilo to posebnih, u mom slučaju 7 godina, u njegovom je 10, ali jedan kontinuitet sam ja već osjetila. I čim sam došla zapravo da se 3 godine nešto zbilja ozbiljno radilo i mijenjalo, a to je zbog toga što je naš biskup Mate imao na posebno mjesto u svom srcu mlade i on je to uvijek naglašavao i ne samo naglašavao, nego se trudio i živjeti. Njegova jednostavnost, pristup, iskrenost i otvorenost je nešto što su mladi prepoznavali i zbog čega su mu rado pristupali prvenstveno kao svećeniku, duhovniku, a onda te kao biskupu. I ja mislim da je to njemu bila jedna od glavnih motivatora i općenito nositelja svega njegovoga djelovanja. Kada je došla nama vijest da on odlazi u Rijeku, mnogi mladi su onako ostali zatečeni, nisu ni znali što to zapravo znači, pa su pitali će barem moćno godišnji doći k nama. To samo pokaziva koliko je njima zapravo bilo stalo do njega i koliko im je zapravo još uvijek stalo do njega. Mi smo sa trenutka kada je on imenovan novim riječkim nadbiskupom umrežili preko Zuma i počeli se moliti prvenstveno za njega, a evo od sada ćemo se početi moliti za našega novoga biskupa koji nam treba uskoro doći i koji će, vjerujem, znati prepoznati sve ono što smo zajedno sa biskupom Matom zasadili i koji će evo nastaviti to na neki način uzgajati, dozvoljavati da raste i da se razvije u onome smjeru u kojem je gospodin to naumio. Došao iz Splita u jedan naš ovdje dubrovački kontekst Dubrovačke mjesne crkve i želeći u praksi slijediti geslo koje je sam uzeo za svoje biskupsko služenje od ljudi za ljude, odmah se prihvatio posla, prihvatio se obilaska biskupije, obišao je odmah na samom početku sve župe, susreo se sa svim svećenicima kako bi što bolje vidio, upoznao situaciju biskupije za koju je preuzeo odgovornost i onda od tog trenutka je dalje išla naša međusobna suradnja i naš suživot u Dubrovačkoj mjesnoj crkvi. Njegovo djelovanje u Dubrovačkoj biskupiji možda njegovo geslo ponajbolje i opisuje. Ono je uzeto iz poslanice Hebrejima iz 5. poglavlja gdje autor te poslanice govori o tome da se svećenici uzimaju između ljudi i postavljaju se za ljude. Da svećenici, a samim tim onda i biskupi naravno, ne žive u nekom paralelnom svijetu, nego žive s ljudima i žive za ljude. I čini mi se da se to u životu, radu i djelovanju monsignora Mate Uzinića jako dobro osjetilo tijekom svih ovih 10 godina, gdje on stvarno na sve načine nastojao biti što prisutniji i što angažiraniji u životu biskupijske zajednice. Bilo to kroz cijeli niz projekata koji su se u ovom periodu dogodili, bilo kroz cijeli niz poruka koje je odaslao, kroz susrete koji su se svakodnevno događali. Jednostavno je nastojao živjeti kao pastir koji je prisutan među svojim narodom. Iste godine, prije 10 godina, došli smo Mate i ja u Dubrovnik. On je iz Splita,
a ja iz Rijeke, sa sjevera na najjužniju postaju Dubrovnik. U Rijeci sam bio 32 godine, zato poznam Rijeku dobro, poznam vjernike, poznam svećenike, nadbiskupa riječkoga, sadašnjega, doktora Ivana Devčića i sve što je potrebno da je moguće dati koji savjet mati. Da, evo, susreti s njime bili su uvijek izvanredni i dobrodošli. On je privlačio sebi sve, ne samo mene, nego sve, svojim optimizmom, svojim smješkom. Ja njega nikad nisam vidio smrknuta. Ali sam doživljavao uvijek kad bi ga susreo, recimo dok je tu živio blizu nas, gdje je sad Caritas, i prolazio je pješice, nikad nije htio da ga se vozi, osim ako je bila specijalna brzina, da mora hitro doći dole u urede. A inače uvijek pješačio. Zašto? Pa zato što je volio susresti se sa ljudima, pozdraviti ljude. Recimo, evo konkretno mene, ja sam uvijek, dok sam mogao, šetao tu do hotela, pa gore do ove ulice, ove raskrsnice gore. I ja doma, a on prema uredima. Ja jednom stranom, on drugom. Ali nije zaboravio mahnut kako je, šta ima, kako su braća i tako da. Uvijek neko pitanje zgodno je izrekao, ne? I kad je god trebalo nešto u redovništvu, recimo kad je papa proglasio godinu redovništva za posvećeni život, onda smo on i ja išli u neke veće redovničke zajednice, muške i ženske, da ih tamo pozdravimo, da se malo s njima zadržimo, da obiđemo bolesne te zajednice i da se molimo s njima i za njih i tako dalje. I to se lijepo dopalo i redovnicima i redovnicama, ti naši takvi susreti. Međutim, ja sam morao odustati radi operacije, a on je išao dalje. Onda, kad je trebalo, recimo, da bude biskupijski susret redovnika i redovnica u siječnju prije Svetog Vlaha, na kraju siječnja, jeli? Ili nešto drugo, neki susret drugačije vrste, pa sam molio Matu da to predvodi, jer je on biskup domaće crkve. I nikad nije trebalo moljakati, nego uvijek pogledat ću svoj notes tamo gdje piše ili ću predstojnika ureda pitati, jer je on što god upisao, ako budem slobodan, vrlo rado, vrlo rado. Ne? A vrlo rado smo ga i primali i htjeli da on predvodi. Onda recimo ovdje za Malu Gospu ili Gospod Milosrđa, kad je god trebalo, Mate je rado prihvaćao i zato što je htio i zato što je to biskupijsko svetište. Jel? Tako jedan put se dogodilo da biskup koji je bio zamoljen za Malu Gospu da ovdje predvodi, a dva dana prije Male Gospe obolio. I šta ću onda? A tu uvijek biskup dolazi. I kamo će? Suza nego na oko. Kaže, Mate, spasavajte. Šta je? Pa evo, to i to se dogodilo. A on je rekao, ja imam, ne znam gdje je rekao, negdje da su ga zvali, da ima misu, da predvodi isto Malu Gospu. Ali, kad je to u 18 sati, kaže, odnosno u 19. Kaže, žurit ću i stići ću.
nemojte se bojati. To su divne stvari, ali kad imaš biskupa koji ti uvijek uleti ako bi bilo potrebno, kao što je ovo bilo potrebno, ne možeš ti za dva dana nekoga naći bez veze. Ali domaćega ipak možeš naći, on je tu. I kad se čulo da ga je papa imenovao za nadbiskupa s pravo nasljedstva u Rijeci, bilo mi je i drago što ide u Rijeku, a bilo mi je žao da odlazi odavde. Tu smo se snašli. Ne, on se srastao nekako sa redovnicima, redovnicama. On to rado viđa, rado obilazi, rado dolazi nenajavljen, jer on smatra ide svojima, ne treba se najavljivati, a to je simpatično. Ne? I evo i kad je pred odlazak njegov u srijedu prošlo je bio ovdje. Došao je do duše, bio je dekanatski susret svećenika tu na Lapadu i razgovor s njime kao pozdrav, jeli, da se pozdravimo. Međutim, ja nisam mogao zbog ovoga otići, pa sam ga zvao i čestitao i eto, tako sam, mislio sam da se tako pozdravim. I onda sam rekao, čujte, vi ste tu sada, pa kad prolazite pokraj samostana, možete se barem na čas, na trenutak svratiti, pa da se i ostala braća i sestre pozdrave sa vama. I kaže, pa ako ikako bude mogao, ali skučen sam s vremenom, kaže, minuta, dobra i pamtljiva i zapisana. Kaže, ajde, dobro. I iza dekanatskog nije došao odmah, nego je u subotu. Petak je bio dekanatski, zapravo u petak, a u subotu je on došao, baš ono, ja sam i zaboravio da smo se nešto dogovarali. Kad zovu me, kaže, došao biskup. Ajde, lijepo. I onda doista simpatično je od njega. On se sa svakim pozdravio. Evo, ima jedan u kolicima. On je išao u sobu da se s njim pozdravi i tako dalje. Onda meni, doduše, ja sam sa štakama došao u susret njemu, onda je ovi drugi. Tako da je to bilo i dirljivo i zanimljivo, jel'i? A onda da je imenovan za riječkog nadbiskupskog adjutora, bilo mi je drago. S jedne strane, zato što baš ide u Rijeku. Zašto? Prvo, što je on za veću nadbiskupiju. Drugo, što će ga ipak tamo primiti također lijepo vjernici, ali on je za taj, neću reći kraj, ali za tu biskupiju. I tamo je i nadbiskup dobar koji će ga široki ruku prihvatiti, doktor Ivan Devčić. I vjerujem da će se on brzo snaći tamo, kao što se snašao brzo i ovdje. A žao mi je, jer evo, snašli smo se i šteta da se moramo i razdvojiti, ali želim mu svaku sreću i da se dobro snađe i da bude uspješan tamo, kao što je bio uspješan i ovdje. I kad je odlazio, što je baš ono za srce malo dirno, mahne rukom i kaže, oprosti na svemu ako je šta trebalo, ako šta treba i ako je nešto bilo. Kažem, oprostite i vi, ali vjerujem da ćete dolaziti u Dubrovnik, da ga nećete zaboraviti, jer Dubrovnik i redovništvo to žele. Ne žele vas zaboraviti, nemojte ni vidjeti.